Nalazimo se na kraju četvrtoga poglavlja nakon što Isus prošao kroz Samariju i vidjeli smo se one susrete s ljudima, sa Marijankom i Samarijancima koji su povjerovali, a nisu vidjeli ni jedno jedino čudo isusovo Povjerovali su njegovoj riječi da je on uistinu spasitelj svijeta. Nakon dva dana kaže nam, Ivana, na kraju četvrtog poglavlja ode odande u Galileju. Sam Isus do duše izjavio da prorok nema časti u svom zavičaju. Kad je dakle stigao u Galileju, Galilejci ga lijepo primiše, jer ih vidjeli što je sve učinio u Jeruzalemu za blagdana. Jer su i oni bili uzašli na blagdan. Ovi recu su jedan mali prijelaz iz govora o Samarijancima i Samarijanki na jedan tekst u kojem Isus liječi bolesno dijete. I ovdje vidimo nešto što je važno zanimljivo kaže isus da prorok nema časti u svom zavičaju on samoga sebe doživljava od onih koji su mu blizu koji su u njegovom zavičaju njegovom mjestu njegovoj blizini kao one koji ga ne poštuju to su oni koji ne prepoznaju njegovu vrijednost koji ne vide koliko on zapravo tko je zapravo on oni ga podcjenjuju ne iskazujemo čas ni prihvaćanje i naravno da se onda tu tekst negdje tiče i nas. Isus u mojoj blizini preblizu mi je i sam li zaista upoznao vrijednost koja se krije iza njega, vidim li vrijednost njegovih riječi, vrijednost kršćanske vjere ili mi je kao i ovim galilejcima potrebno nešto drugo. Kad je dakle stigao Goleju, kaže ipak su galilejci lijepo ga primili, kao da se događa jedan obrat, kao da ga oni sada počinju prihvaćati. Ali vidimo zašto. Jer su sami iskusili, vidjeli su njegova znamenja, očima su svojim vidjeli čudesa i odjedan put se mijenja njihov stav prema Isusu. Jesu li meni potrebna čudesa? Jesu li meni potrebni takvi znakovi? To što Isus čini, puno je kaže ovdje, koliko je toga Isus učinio, oni su tome svjedočili, da, je li meni sve to skupa potrebno da bi ja prihvatio Isusa? Da bi ja prihvatio onoga koji je spastelj svijeta? Na što ja vjerujem? I vidimo, ovo se tiče naravno i nas i naše vrijednosti. I vrijednosti ljudi s kojima mi živimo, s kojima se mi nalazimo u blizini. Primjećujem li ja ljude u svojoj blizini, moje obitelji, njihovu vrijednost, njihovo za ono za što su sposobni prihvaćam li ih skazujem li im poštovanje ili je to kao s Isusom da i on nije to iskusio od onih koji su bili blizu je li meni potrebno da mi drugi otvore oči za dijela onih s kojima živim za ono za što su oni sposobni da vidim ta dijela pa da tek onda priznam da osobe u mojoj blazini zaista vrijede i kako se osjećam kad mene drugi ne poštuju, pogotovo oni s kojima živim, kada mi iskazuju nepoštovanje, kada ne prepoznaju moju vrijednost, kada ne vide moju dobrotu, kada ne vide ono što činim, kako reagiram na to? Kaže nam 46. redak, dođe dakle ponovno u Galileju, kanu Galilejsku, gdje bijaše pretvorio vodu u vino. Ondje bijaše neki kraljevski službenik koji imao bolesna sina u Kafarnaumu. Kad je čuo da Isus došao iz Judeje u Galileju, ode k njemu pa ga moljaše da siđe i da mu ozdravi sina, jer već samo što nije umro. U Kani Galilejsko Isus je učinio ono prvo svoje čudo. Ali Ivan govori o znakovima. Ivan ne kaže Isus je učinio čudo, nego Isus je učinio znak, znamenje znak otkriva onoga koji je učinio znak, da se tu zaista radi o posebnoj osobi. I to će se dogoditi i ovdje kad Isus izliječi ovog sina, kraljeva službenika. To će biti znak, drugi znak u Kani Galilejskoj i otkrće se ona ono što Isus jeste. Postavlja se pitanje, jesu li meni zaista u tolikoj mjeri potrebni ti znakovi da bi povjerovao? Pogledajmo šta Isus kaže. Isus upravo se bavi s tim u 48. redku kad je došao ovaj čovjek otac i molio da ozdravi dijete. Na tomu Isus reče, ako ne vidite znamenja i čudesa, ne vjerujete. Ako ne vidite znamenja i čudesa, ne vjerujete. To nas malo podsjeća i na svetog tomu koji kaže, ako ne vidim, neću vjerovati. I mi vidimo, mi sad spoznajemo. Mi smo zapravo oni koji Isusa nismo vidjeli svojim očima. Možda nismo vidjeli ni jedno Is Isusovo čudo, a ipak vjerujemo u njega. Blaženi oni koji ne vidješe, a vjeruju. Dakle, nije potrebno vidjeti Isusa uz živo fizički, niti ga je potrebno vidjeti njegova čudesa, znamenja, da bi vjerovali, to smo vidjeli, kroz samarijance, kroz samarijanku, Dakle, ti možeš i ja povjerovati Kristu, njegovoj poruci, bez čudesa. A kaže, zato Isus kori one, kaže, koji ako ne vidite znamenja i čudesa, ne vjerujete. On traži i takvu vjeru koja će se pustati u njegovu riječ, koja će jednostavno vjerovati onome što on govori, njegovoj osobi, jer to je dovoljno. Nisu za vjeru potrebna čudesa i znamenja, ipak ih Isus učinio kako bi očitovao svoju slavu, otkrio svoje biće i one slabe priveo u vjeru. Kaže mu kraljevski službenik, gospodine, siđi dok mi ne umre dijete. Kaže mu, Isus, idi, sin tvoj živi. Povjerova čovjek riječi koju mu reče Isus i ode. Dok je on još silazio, pohite mu u susret sluge sviješću da mu sin živi. Upita ih dakle za uru, kad mu je krenulo nabolje. Rekoše mu, jučer oko sedme ure pustila ga ognjica. Tada razabra otac da je to bilo upravo onog časa kad mu Isus reče, sin tvoj živi. I povjerova on i sav dom njegov. Bijaše to drugo znamenje što ga učini Isus po povratku iz Judeje u Galileju. Pročitali smo cijeli ovaj dio četvrtoga poglavlja, kraja četvrtog poglavlja, vidimo da je ovo primjer, ovaj otac koji je u potrebi osobe koja vjeruje Isus ovoj riječi, nije vidio znamenje, čuo je o Isusu, čuo je da čini ovo i ono, da je sposoban izliječiti, dolazi sa svojom pretpostavkom da Isus treba doći, sići, tamo gdje je njegov sin, sići, da dođe mu i prihvaća Isusovu riječ, njegovu sugestiju, da ne treba Isus uopće doći, da se on ne treba prilagođavati njegovim zamislima, idejama, što da on ne treba uopće ni fizički biti tu, da Isus ne treba doći ni položiti ruke, da ne treba apsolutno ništa. Prihvaća jednostavno Isusovu riječ. Vidimo, Ivan nam tu daje primjer vjernika koji pristaje povjerovati onome što Isus govori. I naravno da se ovo tiče svakoga koji će u buduće vjerovati. I vidimo ovaj koji je bolestan i njegovo dijete. Isus prepoznaje nešto što možda drugi ne prepoznaju. Isus prepoznaje to bolesno dijete kao sliku, kao metaforu za čitavo čovječanstvo sina koji je bolestan, kojeg treba izliječiti. I vidimo, Isus prepoznaje se radi o bolesnoj osobi. Kad pogledamo tu riječ bolestanu u grčki izvornik, imamo druge prijevode koje govore i proširuju značenje. Kaže se da je ta riječ znači bolestan, nemoćan, slab, siromašan, bijedan, onaj koji gubi život. I zato je to upravo slika čovječanstva svih nas. Mi se nalazimo u tom stanju bolesti nemoći, bijede, siromaštva. A on je došao prepoznati to naše stanje, imenovati ga, ući u naše stanje i donijeti nam ono što nemamo, bogatstvo. Premda je bio siromašan, premda je bio bogat radi nas siromaha, postao je jedan od nas da bi se mi njegovim bogatstvom obogatili. Ima još jedan zanimljiv prijevod ove riječi, bolestan, a to je nevrijedan. I vidjeli smo, Isus je sam doživio to da je nevrijedan. Postao je nevrijedan. U očima svojih su narodnjaka, ali on prepoznaje one koji su takvi, koji su nevrijedni. Bolesni ljudi kao da nisu važni, kad je neko više nemoćan, kao da nije više bitan, nevrijedan. Ali to je stanje u kojem se čovječanstvo nalazi jednom iskustvu, nevrijednost. Ja se mogu tako osjećati, nevrijedno. On meni dolazi i kaže, ne, tvoj život nije nevrijedan, silazim ti, dolazim ti, ali ne fizički, nego po mojoj riječi. I ono što tražim od tebe, kao da kaže iz ove priče, na kraju četvrtog poglavlja Venovog evanđelja, ono što tražim od tebe je da mi vjeruješ. I kaže se, ovdje dok je on silazio, Susretmo dođu u sluge i sviješću da mu sin živi. Isus je prethodno rekao, idi sin tvoj živi. I tu je upotrebljena grčka riječ zoe, e, a to znači život ali i punina života. I tu vidimo ono zbog čega Isus došao. Mi smo bez Isusa, bez radosne vijesti, bez evanđelja, u nedostatku ogromnom, siromašni smo, bijedni smo, nevrijedni, bez božanskog života. Bez njega mi nemamo puninu života i to ovaj otac dobro osjeća, dobro vidi. Sin mi, odnosno ovo čovječanstvo koje možemo vidjeti u sinu i tako i sebe u vidjeti u ovom bolesnom sinu, nema punine života, nema smisla, nema dubine, nema punine onog bogatstva bez Isusa. Otac kad dolaze iz Isusu priznaje, ja mu to ne mogu dati, ja mu ne mogu osmisliti njegov život. Ja ne mogu mu dati ono što nemam. Samo mu ti Isuse, se to možeš dati. Vidimo kolika je važnost da je otac to priznao. Da je otac priznao sebe nemoćenim pred Bogom i kleknuo. Kaže se ovdje da je zapravo prosijačio. Kao prosijak molio. Bojažljivo gledao očima svojim u milosrdno Kristovo srce i tražio milostinju. I primio je to što je tražio. Iskazano je milosrđe i čovječanstvo je kroz Isusa i meni je kroz Isusa iskazano milosrđe da je Bog došao i da je pogledao na moju bijedu, pogledao što kaže Marija na neznatnost službenice svoje i donio ono što nemam, a to je puninu života i smisla, donio život vječni. I mi vidimo kako se to, kako se dobiva, zašto je vjera tako važna, zašto Isusovi su narodnjaci, su tako spori. Zašto je Samarijanka tako važna u četvrtom poglavlju? Vjerovati na Isusovu riječ, povjerovati Isusu u evanđelju, otvara me da primim puninu života. Samo vjera može učiniti to da primim ono što nemam. Ozdravljenje, iscjeljenje u duši, spoznaju smisla, puninu života da dobijem. Zato Isus rekao ja sam došao da život imaju u izobilju da ga imaju i to puninu života, vječni život, došao nam je očitovati onoga koji, koji me stvorio, onoga iz čijeg sam srca proistikao. Zato ova riječ ozdraviti možemo je prevest kako vidimo u značenjima grčkog izvornika i sa povratiti u prvotno stanje. Isus nas je došao povratiti u prvotno stanje milosti, poznavanja Boga, to bogatstvo. Jer čovjek je samo zdrav onda kad je s Bogom. Čovjek je samo zdrav onda kad je u istini. Čovjek je samo zdrav i u prvotnom je stanju kad je u milosti Božijoj, kada nije u zlu. Čovjek je samo zdrav kad upozna božansku istinu, evanđelje i po njemu živi. Čovjek je samo zdrav kada počinje sve dublje imati pouzdanje i vjerovati u Isusa. I ovdje vidimo dubinu ovog teksta koja se E, ogleda koja se želi ogledati u našem životu i postavlja i nama pitanje jesam li zaista onda povjerovao na ovakav način vidim li vjeru zaista kao ono koja je vrijedna ili smatram kao i sav svijet moderni da je vjera nešto potpuno nevrijedno a zapravo je najveća vrijednost vidim li da je Krist njegovo evanđelje ogromna dobrobit ogromna dragocjenost za moj život, za života, onih s kojima živim ili je za mene Krist kao i za većinu svijeta, sporedna, možda mudra, pametna osoba, ali zapravo nebitna u konačnici za moj život, nevrijedna. I vi konačnice vjerujem li Isus? Vjerujem li svakoj njegovoj riječi? Jesam li spreman napraviti one korake koji mi nisu jasni, koji se od mene traže, da ne činimo onako možda kako sam sam zamislio, ili ne oblikujem Boga po svojoj mjeri. Vjerujem li Isusu kad ima ni kaže idi, idi, napravi to i to, ili se i dalje pouzdavam u sebe. I vidjeli smo kroz četvrto poglavlje susrete koji su promijenili živote, traži se naravno i ovi, ovi susreti su govori o meni, da se kod mene dogodi sličan susret, da povjerujem i da se dogodi ogromna životna promjena.